Moja je dužnost posvjedočiti pred Bogom i ljudima da je Chiara ispunila naše živote i naša srca svim onim što je podijelila s nama. Jedinstvo, njezin ideal i razlog nastanka pokreta jedan je od najdragocjenijih darova čovječanstvu. Naučila nas je graditi jedinstvo i živjeti ga. No, kako bismo ga gradili, moramo se osloniti na vjeru i biti u stanju prevladati vjerske, kulturne i druge razlike i podjele. Postati jedno, ljubiti drugoga kao sebe samoga, ljubiti domovinu od drugoga kao svoju vlastitu, brinuti za okoliš i tako dalje. Sve su to vrijednosti koje nam je Chiara prenijela i naučila nas živjeti. U ovom se razdoblju osjeća više nego ikad radost življenja Chiarine duhovnosti koje nas uči sijati ljubav, kako bismo stvorili uvjete na kojima se temelje ljudski odnosi i sveopće bratstvo. Vrlo sam zahvalan na ukazanoj časti da mogu doprinijeti ovom događaju odavanja počasti Chiari Lubich na 100. obljetnicu njezina rođenja. Proslavljamo je u sjeni pandemije COVID-19 i to se na neki način čini posebno znakovitim. Jer jedan od najdramatičnijih aspekata ove pandemije je taj da nam je pokazao kako smo kao čovječanstvo uzajamno povezani. A ta istina je važna i postaje još važnija u duhovnoj povezanosti svih nas. To je Chiara razumjela intuitivno i teološki. Svi mi koji imamo milost biti povezani s ovim izuzetnim dijelom koje je ona ostavila u životu, blagoslovljeni smo.